pogledate na situaciju sa skidanjem zastave kraj Knina, jesu li takvi incidenti iznenađujući da se dalje događaju? Ja ne mogu vjerovat da netko ima toliko hrabrosti. Dakle, nije to netko ko je došao tu, sad se mi odemo u Beograd, napijemo se, idemo nešto se snimit, provocirati i tako dalje. To je netko ko živi u Kninu i da ima hrabrosti u Kninu koji je bio okupiran, kojeg je Hrvatska vojska u slobodilačkoj akciji Oluja oslobodila, da netko ima hrabrosti to napraviti. Što nam to govori? To nam govori da Hrvatska Vlada je zapravo pridonijela takvoj slobodi oni koji su spremni na takav način provocirati. Jer mi imamo i dalje četničke spomenike u Hrvatskoj, mi i dalje imamo činjenicu da oni koji su trebali odgovarati za agresiju i za kaznena djela nisu odgovarali, mi i dalje imamo činjenicu da ratna šteta nije naplaćena, a da je Srbija bez problema, da Srbija nema ove sad probleme koje ima, ona bi već bila što se tiče Hrvatske i Hrvatske vlade duboko integrirana u Europsku uniju. Mi smo dopustili da Srbija otvara poglavlja, a da se po pitanju ovih neriješenih stvari ništa nije napravilo. Ja sam na to, ako se sjećate, upozoravao u Hrvatskom saboru. Prema meni je krenuo i fizički, ne znam je li se obračunati ili mi nešto reći, i sam premijer zbog toga, jer sam upozorio da imamo vijeće koje treba pratiti Srbiju oko ispunjavanja mjerila iz poglavlja 23 i da se prema odluci vlade treba sastajati 4 puta godišnje, da se, otkako je Plenković premijer, niti jednom nije sastalo. Krši se važeća odluka vlade. Ako ne treba to povjerenstvo, pa ukinite, donesite na vladi drugu odluku. Ali ne, oni ne ukidaju povjerenstvo, ono se ne sastaje, Srbija je otvarala poglavlja bez problema, Hrvatska ništa nije napravila. Ne znam zašto Hrvatska provodi takvu politiku, ali ja tolerancije za tu velikosrpsku ideju koja izgleda još uvijek živi nemam, a nemaju je ni hrvatski građani. Poštujemo svakog hrvatskog građanina, neovisno koje je on nacionalnosti bio, ali očekujemo od njih da poštuje hrvatsku državu, hrvatsku zastavu, hrvatske institucije i da ovu državu doživljava svojom jer tu živi.